Integracija migranata u hrvatsko društvo vrlo je spora. Jedan od najvećih problema je zapošljavanje, a tim problemom bavi se između ostalog zadruga Okus doma. Spremamo catering za različite domjenke, konferencije, event poput ovog danas. Radi se o bliskoistočnoj kuhinji, o afričkoj kuhinji, južnoazijskoj. I zapravo kroz hranu progovaramo o nekim pitanjima identiteta, pitanjima azila, pitanjima integracije u hrvatsko društvo i mislimo da je hrana jedan od najboljih medija za pričati o tome, za otvoriti barem dijalog. Danas smo kuhali chili masalu, to je indijsko jelo, ja sa chicken, afričko jelo. Ja sam u Hrvatskoj već 2 godine, a život u Hrvatskoj pa dobar je, bolji nego u Nepalu. Migracije su hrvatska svakodnevica. Veliki je broj žena koje kao njegovateljice odlaze na rad u zapadnu Europu, a kao sve veći problem posebno se ističu migracije mladih. Govorimo o velikoj količini nesigurnih oblika rada kojim su posebno izloženi mladi, od njihovog neudobnog položaja pri samom ulasku na tržište rada, nisu dostatni za nekakvo osamostaljivanje i zasigurno vide nekakve bolje šanse negdje u drugim zemljama pretežno Europske unije. Svi radnici koji su u eksploataciji ne smiju da budu u eksploataciji i treba da urade jedan korak, dva koraka naprijed, da rade jednu stvar koja je logična, upotrebe svoje prava. Migracije su kako kroz povijest, tako i danas, aktualna riječka tema. Kroz povijest velike emigracije, imigracije, ali i suvremenost koja je obilježena i odlaskom žena da rade kao negovateljice na zapad, ali i masovnim, mislim da je rijeka u vrhu Hrvatske, masovnim iseljavanjem mladih. Upravo su migracije uz vodu i rad jedna od glavnih tema kojima će se baviti program Rijeka 2020 Europska prijestolnica kulture, posebno kroz EPK-ov programski pravac kuhinja.